Jeste li se ikada zapitali zašto s nekim ljudima nikako ne možete pronaći zajednički jezik, bez obzira koliko se trudili? Zašto vas neki ljudi iscrpljuju, dok su drugi kao stvoreni za suradnju? Možda je problem jednostavno u tome da ih ne razumijete. Dobrodošli na kanal. Svaki tjedan objavljujemo sažetke najprodavanijih i najutjecajnijih knjiga, i to u manje od 10 minuta. Ako želite uštedjeti vrijeme i naučiti ono najvažnije iz knjiga koje mijenjaju živote, kliknite subscribe, ostavite like i podijelite video, jer znanje se množi kad se dijeli. Danas govorimo o hit knjizi Okruženi idiotima švedskog komunikacijskog stručnjaka Thomasa Eriksona. Ne brinite, ova knjiga nije uvreda za druge, već genijalni vodič koji će vam pomoći da bolje razumijete ljude i napokon naučite komunicirati s bilo kim, bilo kada. Okruženi idiotima koristi jednostavan, ali briljantan model koji ljude dijeli prema 4 boje: crvena, plava, zelena, žuta. Svaka od njih predstavlja određeni komunikacijski stil i osobnost. Thomas Erikson tvrdi da većina konflikata u životu ne dolazi iz loših namjera, već iz nesporazuma i nerazumijevanja. Naučimo li prepoznati i prilagoditi se različitim tipovima ljudi, možemo imati zdravije odnose, uspješnije karijere i mnogo manje stresa. Crveni ljudi su, znate, direktni, odlučni i fokusirani na rezultat. Vole izazove, natjecanje i brzo donošenje odluka. Njihov moto je brže, više, jače. Oni zapravo ne vole okolišati. Ako pite kako si, odgovorit će: dobro, idemo dalje. Vole imati kontrolu i često preuzimaju inicijativu u razgovoru ili poslu. Ako želite surađivati s crvenima, budite konkretni, jasni i brzi. Ali pazite, njihov stil može djelovati arogantno ili hladno, pogotovo onima koji su, recimo, osjetljiviji. No crveni ne žele biti nepristojni, samo su orijentirani na cilj. Ako ih ne razumijete, mogli biste ih lako krivo procijeniti. U radnom okruženju crveni često dolaze na vodeće pozicije jer znaju kako preuzeti odgovornost i donijeti odluke pod pritiskom. Međutim, ukoliko ne nauče slušati druge i pokazati empatiju, mogu doći u sukob s kolegama koji traže više zajedništva i suradnje. Plavi ljudi su precizni, analitični i skeptični. Njihov moto je: provjeri 3 puta, onda odluči. Oni ne podnose nered, neodgovornost i površnost. Vole planove, brojeve, tablice i strukturu. Ako ste neorganizirani ili često kasnite, plavi će vas smatrati neprofesionalnim. U komunikaciji s plavima pripremite podatke, budite logični i precizni. Ne podnose prazne priče i emocionalne ispade. Njihov fokus je na točnosti i kvaliteti. U timu su plavi nezamjenjivi kada treba analizirati podatke, donijeti racionalne odluke ili razviti strategiju. Međutim, često ih doživljavaju kao kritične i povučene, jer ne vole small talk i društvene igre. Važno je razumjeti da to nije neljubaznost, to je njihov način razmišljanja. Zeleni ljudi su strpljivi, pouzdani i imploljubi, ne talajce. Oni su prijateljski nastrojeni, ne vole sukobe i spremni su pomoći. Ako imate kolegu koji uvijek sluša i pomaže, vjerojatno je zeleni. No ponekad mogu djelovati pasivno jer teško izražavaju vlastite potrebe. Zeleni ne vole pritisak ni agresivne ljude. Ako ih forsirate, zatvorit će se. Ključ za suradnju s njima je strpljenje, toplina i stabilnost. U timovima su zeleni često ljepilo koje sve drži zajedno. Oni grade povjerenje, smiruju tenzije i unose stabilnost. Ali ako ne nauče reći ne, mogu se osjećati iskorišteno i frustrirano. Zato im treba pomoći da izgrade unutarnju snagu i postave granice. Žuti ljudi su otvoreni, optimistični i kreativni. Njihov moto je: pa ajmo nešto novo probati. Oni obožavaju ljude, zabavu i ideje. Komunikativni su, često pričaju brzo i skaču s teme na temu. Ako vas netko nasmijava i puni energijom, to je žuti. U razgovoru sa žutima budite entuzijastični, otvoreni i spremni za ideje.
Nemojte ih gušiti pravilima i dosadnim detaljima. No žuti često zaboravljaju završiti ono što su započeli, pa im treba malo više strukture. Žuti unose entuzijazam u timove, potiču inovacije i unose energiju. Ali zbog svoje impulzivnosti mogu zaboraviti rokove ili previdjeti važne detalje. Najviše napreduju kada u sebe imaju plavu ili zelenu osobu koja je onako u zemlji. Ključ uspjeha je prilagodba. Kada naučite prepoznati boje drugih ljudi, možete promijeniti način na koji im pristupate. Ne radi se o tome da se pretvarate, već da komunicirate na jeziku koji druga osoba zapravo razumije. Umjesto da mislite taj čovjek je idiot, počnite razmišljati, aha, on je žuti, pa mu trebam objasniti ideju s više entuzijazma. Ili, ona je plava, pa ću joj poslati konkretne podatke, a ne osuđe. Ovo znanje koristi u privatnom životu. Brakovi, roditeljstvo, prijateljstva. Ako je vaš partner zeleni, a vi crveni, lako je doći do frustracija jer jedan traži mir, a drugi akciju. No kada se počnete nadopunjavati umjesto sudarati, odnos raste. Svi smo mi različiti, ali nijedna osobnost nije pogrešna. Različite boje ne znače sukob, već potencijal za bolju suradnju, razumijevanje i zajedništvo. Kada naučimo govoriti jezikom drugih ljudi, možemo manje frustracija, a više rezultata i radosti imati u svakodnevnim odnosima. Ako vam se svidio ovaj sažetak, ne zaboravite lajkati, pretplatiti se na kanal i podijeliti video s prijateljima. To nam pomaže da nastavimo stvarati ovakav sadržaj za vas.